Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Miri dobro poštovani slušatelji, govori Đakon Livio Marijan. Danas crkva slavi blagdan svetoga Benedikta, osnivača najstarijega i najpoznatijega monaškoga reda u zapadnom kršćanstvu, to jest Benediktinaca, prozvanoga ocem zapadnoga monaštva ili redovništva svakom pripadniku naše zapadne europske civilizacije trebalo bi biti poznato da su monasi benediktinci velikim dijelom oci europske kulture i civilizacije. Njega je 1964. godine papa Pavao VI proglasio jednim od zaštitnika Europe. Sveti Benedikt, Benediktus, što na latinskom znači blagoslovljen, rodio se oko 480. godine u Nursi, u središnjoj Italiji, a preminuje u Monte Cassinu, nedaleko Rima, 543. godine. Kao mladi student u Rimu vidjevši oko sebe dekadenciju života u tadašnjem Rimu, Benedikt se povuka u samoću, sazrijeva u svom duhovnom životu i s vremenom stao osnivati male zajednice monaha, samostane, od kojih se s vremenom razvila čitava vojska redovnika i mreža samostana po cijelom europskom kontinentu. Benedikt je napisao i jednostavno pravilo, danas poznato kao pravilo svetog Benedikta, pravilo života za monahe koje je postalo osnovnim monaškim pravilom ili ustavom za sve redovnike na zapadu. Benediktinsko zapadno monaštvo bilo je klica zapadne civilizacije i uspostave europske kulture koju danas baštinimo vođeni pravilom svoga osnivača sv. Benedikta i geslom Ora et labora, moli i radi, benediktinci su obilježili vjerski, kulturni i društveni život, ističući se na području medicine, kulture, pismenosti, znanosti, poljodijelstva itd. U vrijeme kada je propala čitava jedna civilizacija, ona antička ili rimska, kada su u Europu nadrle horde novih barbarskih plemena i naroda i kada je trebalo te nove narode uklopiti u dotadašnji domet kulture i civilizacije koja je dosegnuta u vrijeme antike, monasi benediktinci su kao kreativna manjina uspjeli ono što nikom drugom, ni političkim vlastima, ni vojskama toga vremena nije integrirati nove narode i položiti temelje za jednu novu civilizaciju koja je svojim dometom i do nas doprla, a koju s ponosom zovemo naprednom ili suvremenom, demokratskom i humanističkom živeći u svojim samostanima rasprostranjenima po čitavoj Europi pod pravilom svetoga Benedikta, ovi su ljudi visokih ideala i duhovnog žara uz velika odricanja i neprestano izmjenjivanje rada i molitve, bili generatori svekolikog razvoja kako velikaških dvorova i novonastalih i drevnih gradova, tako i seoskih imanja mijenjajući svijet u svojim pisarnicama ili skriptorijima, eksperimentira ći sa sjemenjem zemljom i dostupnim kemikalijama toga vremena poučavajući seoski i gradski puk racionalnoj i najbolje mogućoj iskoristivosti privrede i trgovine šireći kulturu rada reda duhovnosti morala društvene pravednosti humanosti karitativne skrbi i pismenosti tajna njihova uspjeha koja je bila stavljali su na prvo mjesto čovjekov duh koji sve drugo pokreće najprije moli a onda radi ora et labora